Krešo, dobro večer tebi i tvojim gostima, dobrodošli u Izvanredne vijesti. Čudo je preblagi izraz za ono što se danas događalo na ulicama Zagreba. Gledatelj koji je želio ostati anoniman, ove snimke nam je poslao mobitelom, a ubrzo na lice mjesta stigla i naša ekipa, pogledajmo što su zabilježili. Pravu pomutnju među građanima Zagreba danas je izazvala šetnja povijesnih velikana središtem grada. Nikola Tesla, znanstvenik svjetskog glasa, rođen u Hrvatskoj, i njegov švedski kolega i suvremenik Lars Magnus Ericsson viđeni su danas u šetnji trgom Bana Jelačića, gdje su se rado fotografirali s oduševljenim prolaznicima. Nakon druženja sa Zagrepčanima na glavnom trgu, prošetali su i po špici preko Oktogona do Cvjetnog trga. Zaustavivši se u Teslinoj ulici, gospodin Tesla s ponosom je pokazao svome kolegi ulicu koja nosi njegovo ime, kao i spomenik podignut njemu u čast. U razgovoru s građanima saznali su da vodeća ICT kompanija u Hrvatskoj nosi njihovo ime, te su se uputili do zgrade kompanije Ericsson Nikola Tesla, gdje im je pozornost privukao kamion s pokretnim tehnološkim laboratorijem. Najsuvremenija tehnologija, mobilne komunikacije 4. generacije i sve ono što je korporacija Ericsson osmislila kao rješenje za izazove budućnosti, pobudili su veliki interes kod naših gostiju iz prošlog stoljeća. Oduševljeni onim što su vidjeli, zaputili su se u zgradu Ericssona Nikole Tesle, gdje su ih zatekla poznata lica. Posjetili su i ured predsjednice kompanije, koja je bila na važnom sastanku s kupcima, pa je nisu uspjeli sresti uživo. Krešo, evo, ovo je bilo na rubu znanosti, toliko od mene i pozdrav svima. Krešo?